ga u cilj. Opa, da brdo je. Bušotine su pravopisno napunjene, bušenje je po geometriji izbušeno kako treba. Sve je urađeno po zakonu, sve dozvole za miniranje. A ovo stvarno je ružno za svakoga, i ko ne zna Cijevnu i ko zna i više ne ide svojim tokom, nego kako drugi hoće. Više velike kamene ođe koji nisu smjeli ni pomisli kamoli bačiti.